Ovih dana se na nevjerojatan način napada priziv savjesti za liječnike, medicinske sestre i farmaceute. Paradoks je da priziv savjesti liječnicima najviše osporavaju upravo muškarci koji se pozivaju na priziv savjesti prilikom upisa u vojnu evidenciju. Pravo na priziv savjesti je temeljno ljudsko pravo zajamčeno poveljom o pravima čovjeka. Ono omogućuje liječnicima, medicinskom osoblju, farmaceutima da ne vrše postupke ili ne primjenjuju lijekove koji mogu naškoditi njihovom pacijentu. Drago nam je da je naš sljedeći sugovornik dio velikog broja ginekologa, njih oko 60% u Hrvatskoj koji se u svom radu prizivaju na savjest. To su liječnici koji ne rade pobačaje jer poštuju stav znanosti da život počinje začećem, da djetetovo srce kuca od 18. dana od začeća, da se radi o jedinstvenoj, neponovljivoj i neprocjenjivoj osobi. Upravo zahvaljujući tim ginekolozima koji su se držali znanosti, struke i etike, politički i medijski reket nije uspio postići da se u Hrvatskoj usmrti nerođeno dijete dovoljno veliko da samostalno preživi izvan majčinog tijela. Molim vas jedan veliki pljesak za sve ginekologe koji ženama pomažu da donesu na svijet život. A sada vam predstavljam primarijusa Borisa Ujevića, doktora medicine, specijalist ginekologinje i porodništva i uži specijalist humane reprodukcije. Doktore Ujević, dobrodošli. Dobar dan svima, ja sam Boris Ujević, ginekolog i porodničar i koristim se prizivom savjesti u bolnici u kojoj radim, to je bolnica Sveti Duh u Zagrebu. Star sam 55 godina i to u stvari nema neke velike veze s ovim hodom za život, osim što prije nekih otprilike 55 godina sam bio star 1 sekundu, pa onda 1 minutu, pa 1 sat, pa 1 dan, pa 1 tjedan, pa 1 mjesec, pa godinu, evo sve do sada. I mislim, kad bi svi ljudi bili svjesni te činjenice da su u jednom trenutku bili stari samo 1 sekundu, mislim da ovaj hod za život ne bi bio potreban i ne bi se ovdje sastajali. Preko 10 godina sam studirao medicinu, onda specijalizirao ginekologiju i porodništvo, a sad se porodništvom bavim skoro 30 godina, tako da i ovdje među vama, mada je ovdje velika gužva, sam sreo neke trudnice koje sam sretao kao trudnice, sad su majke sa svojom djecom, a ima i čak nekih kojih sam radio, kao što je rekao Lah malo prije, 4. carski rez, kojih sam radio i 5 carskih rezova. Govori se da se medicina ne uči iz knjiga, nego se medicina uči uz pacijenta, a ja bih mogao reći da se uči i od pacijenta. Što se liječnik više susreće, što se više bavi sa svojim pacijentom, to postaje, sve više uči i postaje bolji liječnik. A isto tako se može reći što se više bavi, što se više susreće sa drugim čovjekom, u mojem slučaju s majkom i nerođenim djetetom, uči se životu i postaje i bolji čovjek. Kada se susrećem u svojoj ordinaciji sa trudnicom, onda se u stvari susrećem s 2 osobe, sa majkom i nerođenim djetetom. I ta majka i njezino nerođeno dijete nisu meni samo pacijenti za kojima želim pružiti neku najbolju moguću skrb, najbolju moguću brigu, najveću moguću brigu, nego su to ujedno i moja 2 učitelja. Kad se u bolnici u kojem radim na Svetom Duhu
koristim prizivom savjesti. Moram reći da se ja s tim prizivom savjesti ne koristim od jučer ili od prekjučer ili nešto nedavno, nego od 1997. godine. I kad se koristim prizivom savjesti, kad ne želim sudjelovati u izvođenju, rađenju abortusa, pobačaja, onda to ne činim iz nekakvog hira, iz nekakvog inata, iz nekakve, kao što se može čuti sada ovih dana u medijima, iz ljenosti ili bježanja od svoje odgovornosti. To je jedna promišljenja i odgovorna odluka koju sam naučio ne samo studirajući medicinu i biologiju, znači nije samo to, nema samo znanstvenu podlogu, nego sam to naučio i od svojih učitelja, od majke i njezinog nerođenog djeteta. Ja svoju nastavu pohađam redovito u svojoj ordinaciji kad se susrećem sa trudnicom, odnosno sa majkom, njezinim nerođenim djetetom kojemu kuca srce, koje se kreće, koje ima osjećaje, koje živi kao i njegova majka i svi mi ovdje želi živjeti i dalje. I zato blago vama koji ste došli ovdje sa tom sviješću, sa sviješću da je život nešto najdragocjenije, da je život treba poštovati i da je život zakon. Hvala. Hvala doktoru Ujeviću. Hvala vam što svoje znanje i ljubav stavljate u službu i majke i djeteta, oboje pacijenata. Hvala što znate prepoznati da je život zakon. Da čujem vas geslo našeg hoda. Život je... Život je... Život je... A zakon štiti život. Sada ćemo još jednom čuti i otpjevati prekrasnu pjesmu Život je zakon, koju su napisali, uglazbili i otpjevali članovi našeg organizacijskog tima Hoda za život u Slavonskom Brodu. Žao nam je da nisu danas ovdje s nama, no zahvaljujemo im na ovoj predivnoj pjesmi. Uživajte!